Bog! Ja sam Helena. Ja sam Matea. Dobrodošli u emisiju Male TV. Nadamo se da ste se udobno smjestili i da ste spremni za novu TV avanturu. Konačno se nalazimo na Bjelolasici. Započet ćemo s prilogom koji će nam otkriti zašto prošla govornička nije održana ovdje. Neki od vas zasigurno se pitaju zašto prošla govornička škola nije održana na Bjelolasici. Uzrok je bio požar u kojemu je izgorjela centralna zgrada. Pitali smo vas koliko ste upoznati sa situacijom te saznali detalje požara iz prve ruke. Znaš li zašto je restoran smješten u šatoru? Zato što je tu prije bio hotel koji je izgorio. Mislim, velika zgrada. Znaš li kako je došlo do tog požara? Ne znam stvarno. Dobro, hvala. Znaš li zašto je restoran smješten u šatoru? Da, zato što kad je govornička trebala prije 2 stupnja biti ovdje, dogodila se nesreća i glavna zgrada izgorana. Znaš li zašto je restoran smješten u šatoru? Znam. Zašto? Zbog požara. Kako je došlo do tog požara? Njojno ga je podmetnuo. U redu, a zašto to misliš? Pa nekako mi djeluje sumnjiv. Zašto? A ne znam, stalno nešto se mota tu okolo, a mislim da ima te sklonosti, ono, piromana. U redu, hvala. Dakle, prošle godine izbio je požar na Bjelolasici. Možete li nam reći što se točno dogodilo? Požar je izbio u noći 25. siječnja, zapravo to je bilo negdje oko 2 sata ujutro. Što se točno dogodilo, pa teško je sad to reći. Mislim da je takva kasnije je ustanovljeno da je od dimnjaka, kada se dimnjak zapalio i požar se onda proširio na preostali dio zgrade. Je li bilo nekakvih ugroženih života i žrtava? Nije, na sreću, nije bilo. A gdje ste vi bili u to vrijeme? Pa u to vrijeme sam spavala, ali pošto mi je suprug predsjednik Dobrovoljnog vatrogasnog društva, znači za tu informaciju sam čula odmah, ne znam, možda 20 minuta nakon što je izbio požar. Bila sam u svom stanu za to vrijeme kad je izbio požar. Što su nadležni učinili? Dakle, pozvali vatrogasnu službu odmah i kako je to sve izgledalo u biti? Koliko je trebalo da se ugasi požar? Pa bili su dežurni dvojica na održavanju djelatnika, bio noćni čuvar, čistačica. Dečki koji su radili na održavanju odmah su reagirali, pozvali vatrogasce ili ne znam koga već, službu 112. To im je umreženi sistem, odmah se zovu vatrogasci, javna vatrogasna postrojba iz Ogulina koja diže ostala vatrogasna društva na području grada i tako onda se kreće na intervenciju. Sve se to događalo vrlo brzo, ali ne dovoljno brzo. Što je dalje? Koji je dio pitanja, još sam zaboravila? Pa koliko je trajalo to samo gašenje? Samo gašenje je trajalo pa negdje oko 5 sati, 5 i pol. A kako je požar utjecao u biti i koje su posljedice po vaša zaposlenja, znači kakve posljedice ima na zaposlenike te na sam turizam na Bjelolasici? Pa jako velika, to se ne može opisati tako, ajmo reći, ovako kratkom izjavom. Ljudi su preko noći ostali bez posla, bez radnih mjesta. Jednostavno kada je život stao tog 25. siječnja i ovdje u samom mjestu, u selu gdje je smješten objekat, sve to na neki način bilo povezano sa Bjelolasicom, sa životom i suživotom općenito kompletno. Znači turisti koji su dolazili tu u objekte, boravili su i u vikendicama, privatnim kućama i svuda, ali su bili povezani sa tim dijelom koji je bio u ovom centralnom objektu, a to je sportska dvorana, sauna, teretana, igrice, aperiti bar, trgovina. Znači, ajmo reći onako kako je to većini kroz medije nazvato, izgorilo je srce Bjelolasice. I tako, onda smo bili jedno vrijeme, kako tko, neko na čekanju, neko radio u nekim drugim našim destinacijama, u hotelu Begovo Razdolje, u hotel Jastreb u Begovu Razdolju ili Sabljaci, na jezeru Sabljaci, restoran Sabljaci se zove. I tako, evo, to je trajalo sve do, ajmo reći,
29.12. dok ponovo nije stavljeno u funkciju sve ovo kada se napravio šator. Planira li se izgradnja nove centralne zgrade i kada? Pa ne bi vam točno mogla odgovoriti na to pitanje, ali čuli smo od predsjednika uprave da se planira to, a kada? Pa kada se uspije sve to prikupiti, novci i sve ostalo što je potrebno. Ne znam točno kada. Ove godine svakako. Ja se nadam i vjerujem u to. Hvala. Iako se posljedice požara osjete i danas, nadamo se da će Govornička škola u budućnosti ponovno posjetiti Bjelolasicu, no taj put s novoizgrađenom centralnom zgradom. Na ovoj nas je školi još manje nego na prošloj. Naša novinarka pripremila je prilog o tome. Ova govornička škola po mnogo čemu je drugačija. Osim malog broja učenika, nema niti tjelovježbe, a ni većine mentora, niti izvoditelja. Porazgovarali smo s profesoricom Škarić koja nas je uputila u planove škole. A raspitali smo se i među učenicima i osobljem hotela. Što misliš, zašto je na ovu govorničku školu došao tako malen broj učenika? A vjerojatno zbog financijske situacije, zbog krize gospodarske i zato što se nalazi na Bjelolasici, to je moje mišljenje. Zašto misliš da je Bjelolasica uzrok? A zato što su, mislim, većinom su sve govorničke škole bile negdje na obali, pa samo Bjelolasica nije tako atraktivna, ajmo reći. A osjetiš li promjenu u duhu govorničke škole manjim brojem učenika? Pa ne osjeti se promjena u duhu, nego si manje učenika, pa onda tako je to ispalo kao da je taj duh nekako opao, ali svaki učenik zasebno ima, pjeva svoju pjesmu i himnu. A jesu li i dalje složni učenici? Pa nisu, jer ja, moje mišljenje je to dolaze neke promjene generacija, pa onda se ne slažu svi. A promoviraš li ti inače školu? A kako ne, kako ne. Dobro, hvala. Jesi li ti bila već na govorničkoj školi? Nisam, ovaj prvi put, ja sam fazan. Aha, znači, a kako ti se sviđa duh govorničke škole? Jel se osjeti sloga među učenicima? Da, mislim, rekli su mi svi da je bilo prošle godine bolje, da je bilo više ljudi i sve, ali meni se sviđa i ovako, pošto sam prvi put, ne znam kako je prije bilo, ali mi je ful zanimljivo i ovako i sviđa mi se i duh i sviđa mi se grupice i sve. Planiraš li se vratiti na govorničku školu? Da, naravno da planiram, već smo se u grupi dogovarali da ćemo se vratiti i baš bih htjela se vratiti jer mi je baš zanimljivo. Hoćeš li možda povesti još nekoga? Pa ako uspijem govoriti neke, naravno da hoću, to bi bilo poželjno. Dobro, hvala. Hvala Bog. Što misliš, zašto je na ovu govorničku školu došao tako malen broj učenika? Znači, zašto je došao malen broj učenika? Zato što i ja sam razmišljao da ne dođem. Zato što svi znaju da je nešto izgorilo, niko ne zna šta točno. I mala su očekivanja prema ovoj govorničkoj. Druga stvar je možda loše odabran tajming, zato što je to u trećem mjesecu, pripreme traju za maturu, maturalne zabave i tako. Kad je bilo u platu u krajem četvrtog mjeseca, to je bilo ono top. Znači bolje bi bilo da bude u kasnijim mjesecima. Dobro. A osjetiš li ti promjenu u duhu govorničke škole? To sam prvi dan, evo, to sam odmah njima rekao, kao onaj prvi dan kad se pjevala himna, da to nije to. Možda je to razlog manjem broju polaznika, možda je razlog, ne znam, po osobama koje su došle na ovu govorničku, stvarno se osjeti da je nekako slabije, totalno sve. A sloga među učenicima? Sloga je, da, sloga je bolja. Petostupnjaši su strašno dobri. Evo neki dan su mi ušli grupa petostupnjaša, počeli su ono pričati sa nama isto kao da smo mi svi, ono, da se svi družimo. Ne prave razliku između petog i prvog, to ono, to mi se stvarno sviđa ove godine. Aha. A promoviraš li ti školu inače? U privatnom životu? Da, da. Svakome, evo ja sam njemu promovirao, on je došao na nagovor mene, inače to mi je ono show. Ima baš ono dosta mojih prijatelja koji su zainteresirani, samo što nisu imali prilike ni novaca, ni nekih sredstava i dopuštenje od škole da dođe, ali ono, svi su ono baš zagrijani za to. Dolaziš li na sljedeću? Apsolutno. Pokušat ću. Hvala. Hvala. Što misliš, zašto je na ovu govorničku školu došao tako malen broj učenika? Zato jer je ovdje zima. Pa zbog financija u prvom redu. Osjetiš li promjenu u duhu govorničke škole zbog manjeg broja učenika?
pa da, osjeti se zapravo, puno manje ljudi pjeva himnu i uglavnom osjeti se. A je li sloga još uvijek prisutna među učenicima? Da, da, kako ne. Vidite nas ovdje kako mi uvijek ovdje revno pjevamo. Aha. A promoviraš li školu inače? Govorničku, misliš? Da, da. Da, pa promoviram, držim predavanja po drugim razredima, pred drugim učenicima, pred svojim razredom, pred profesorima i tako dalje. Hvala. Nema na čemu. Sjećate li se prijašnje govorničke škole održane na Bjelolasici? Da. Primjećujete li razlike? Je li se nešto promijenilo? Pa možda frizure, odjeća i tako. Ali ste jednako ljubazno komunikativni, pristojni, uljudni i za pohvalu. Primjećujete li razliku u broju učenika? Da, nažalost. Na lošim brojku. Je li to utjecalo na vaš posao? Je li vam možda lakše? Je li manje problema, manje posla? Ne, nije nam problem kad imamo veći broj učenika i bilo kakvih gostiju. Je li ste zadovoljni sa govornicima s ove govorničke škole? Pa jesmo, mada smo, pustimo vas da radite, pa ne miješamo se mnogo u vaš posao i zadatke, ali u onim dijelom u kojem vas vidimo smo zadovoljni. Hvala. Profesorice, koji je uzrok male škole? Pa kao što vjerojatno pretpostavljate, jedan od uzroka jest financijske prirode. Vidite u kakvom je položaju općenito i političkom i ekonomskom Hrvatska, a drugi jest da se vjerojatno i sadržaji su znatno bogatiji u školama, pa se djeca možda odlučuju za putove u inozemstvo, a ne toliko više na govorničku školu. A kako planirate spriječiti daljnje opadanje broja učenika? Pa što se tiče govorničke škole, mi ćemo pokušati stupiti u kontakt sa Agencijom za odgoj i obrazovanje, pa će vjerojatno onda ravnatelji možda biti blagonakloniji za puštanje djece u govorničku školu, ali ono što, na što smo zapravo najviše ponosni, to jest da ćemo imati povjerenike, učenike govorničke škole, sadašnje, a i bivše. Primjerice, Franc Kušeta, koji je i dobitnik velikoga Grgura, malo će raditi na Facebooku i na promidžbi Facebooka, jer on to radi već gotovo profesionalno, ali mislim da će neki učenici pomoći i na Twitteru i povjerenici svake skupine će raditi promidžbu u svojim školama, pa nadam se da će nam onda iduća uz naše sveukupne napore biti dvostruka. A je li razlog nedolaska nekih mentora, profesora Horge i doktorice Hunski, isključivo manji broj učenika? Što se tiče mentora, to je istina što ste rekli, znači mentori dolaze u odnosu na broj učenika jer moramo paziti na isplativost, ne smijemo ući prevelike minuse jer mi smo neprofitabilna organizacija kao što znate. Što se tiče profesora Horge, on se već pomalo zamorio i polako se ovih godina, ako ste zamijetili, i rastajao od govorničke škole. Njegove ćemo sadržaje nadomjestiti već na idućoj školi. A doktorica Humski isključivo radi obiteljske situacije ne može doći, radi bolesti u obitelji, ali pozdravlja sve učenike i mentore govorničke škole, poziva također i budući drugi stupanj da dođe na pregled već na idućoj jubilarnoj 40. govorničkoj školi koju ćemo najvjerojatnije održati negdje na moru. A je li smanjenjem broja učenika nestao duh govorničke škole? Ma ni govora. Duhovi, kao što znate, su vječni. Niste li vidjeli prekjučer u Nikolinom snu onoga duha koji ga pohađa? Ali mislim da se u ovih svih večeri vidjelo u ovim slobodnim programama kreativnost djece, njihova, barem mi vidimo s naše strane, složnost u pjevanju himni. Mislim da je taj duh nepobjediv. Hvala vam, profesorice. Hvala i vama. Iz prethodnog se može zaključiti da su glavni uzroci malog odaziva učenika recesija i mjesto održavanja, ali da sloga i govornički duh i dalje vladaju govorničkom školom. Ovo je mala, mala škola, ali je ipak velika. U sljedećem prilogu pogledajte kako su se veliki snašli u maloj školi. Dobar dan, ovdje smo s Gajom,
velikom polaznicom male škole. Dobar dan, Gaja. Bog, Ivana. Bog. Kako to da si se odlučila uopće vratiti na govorničku školu? Kad sam završavala srednju školu, tad sam završila samo dva stupnja. Jednom je uvijek nekako bila želja dobiti tuljak, jer ne volim stvari ostaviti nedovršeno. Baš kako je profesorica Škarić u svom uvodnom izlaganju me prozvala i o tome i tako rekla i pogodila zapravo. Nisam imala vremena zbog toga što sam onda upisala ekonomski fakultet, u međuvremenu sam to magistrirala, onda sam upisala još jedan, forenziku, i to sad završavam. I tamo mi se stvorio nekakav prazan hod i rekla sam ovaj tjedan izdvajam za govorničku školu i moram imati još jedan tuljak ove godine. Pa to je onda tebi već četvrti tuljac u životu. Pa tako nekako, da. Odlično. Da, reci mi, jer ti koristilo to naučeno znanje iz govorništva kroz tvoj inače život, školovanje? Itekako. Na ekonomiji sam bila demonstrator 3 godine na poslovnom komuniciranju i imala sam savršene mentore koji su mi davali prostora da prenosim studentima i znanja iz govorništva, naravno, koja sam stekla ovdje na govorničkoj školi. Bila sam na svjetskom natjecanju u pregovaranju, bila sam na još nekakvim natjecanjima, ali da sad to puno ne pričam o tome. Uglavnom mogu reći da su to toliko korisna znanja koja sam i željela obnoviti, zato sam ponovno došla i naravno da su korisna uvijek. Znači, preporučila bi govorničku svakako i svima drugima? Pa mislim, ja mislim da svako ko me zna, ko nije bio na govorničkoj školi, da zna da sam zapravo pohađala ovu školu. Šire se vijesti brzo. A možeš li mi reći, razlikuje li se tvoja zadnja škola od ove sadašnje na Bjelolasici? Razlikuje se po jednoj stvari. Ja sam imala veliku čast upoznati profesora Škarića. I to je malo drugačije od kad on više nije tu. Međutim, što se učenika tiče, znači ta jedna radost i bezbrižnost srednjoškolaca se ne može promijeniti. Možda se promijeni moda, promijeni se glazba, ali taj duh zapravo se nikad ne mijenja. To je nešto što je uvijek stalno. Da, to je naš škaričizam. Da. Reci mi, još tvoja grupa je puna srednjoškolaca, stvari mi smo svi srednjoškolci. Jesi li se dobro uklopila? Kako ti se sviđa? Su ti malo sad čudni ti razmjeri u godinama? Kad su bili prvi dojmovi na prvi pogled, zapravo i dobila sam nekakve onako njihove utiske da sam možda malo rezervirana, ali da ću se s vremenom upustiti. Imam osjećaj da su oni mene jako dobro prihvatili. Dobro, to je moj dojam, ali vjerujem da je to tako. I zapravo pa izlazim s vama, idem na tulume, ne izostajem sa nikakvih aktivnosti i meni je baš drago biti s vama. Baš je lijepo biti okružen mladim ljudima i ne osjećam toliko razliku u godinama. I nama je isto lijepo s tobom. Pa baš to je željela biti moje zadnje pitanje, u stvari malo je osobnije. Tulumariš li s mentorima jer su bliže tvojim godinama ili si više još uvijek sa učenicima po tom pitanju? Pa mislim da bi bila izdajnica kad bi napustila svoju grupu. Ne mogu biti s mentorima, nikako. Mislim, dragi su mi, ali ipak su mi učenici puno draži. Jer i sama sam učenica. Odlično. Hvala ti puno, Gaja, na ovome. Sigurno će zainteresirati veliki broj učenika na ovoj školi, jer si bila pravi misterij za nas. Hvala, eto, misterij je bar malo razotkriven. Hvala. Dobar dan, danas je s nama Ivan Petrović. Bok, Ivane. Bok. Evo za početak, reci nam nešto o sebi. Zovem se Ivan Petrović, nisam niti jedan stupanj, dolazim iz Belišća. Evo, to je dovoljno, valjda. Ali išao si na govorničku, točnije 2004. ako se ne varam, u Vodicama. Pa kako je zapravo došlo do toga da si ti saznao za govorničku? Sasvim slučajno sam saznao. Kolega je jedan bio izdraživao nešto gdje bismo kao maturanti mogli ići. Kaže on, ajmo mi na govorničku školu, nismo tamo nikada bili, pa da barem neko iz naše škole uputi se tamo. I tak smo odlučili prijaviti se preko škole, razgovarati sa ravnateljem, sa profesoricom iz Hrvatskog i dobili dozvolu, financije i došli na govorničku školu u Vodice. Pa je li ti stečeno znanje u govorničkoj pomoglo u životu? O, naravno. Govornička škola je zaista meni sa 18 godina tada promijenila punoljetnost, kak da kažem. Jednostavno, kao da sam postao novi čovjek, upoznao nešto potpuno novo, upoznao argumentativno razgovaranje i dokazivanje, što prije toga baš nisam tako poznavao.
Također čuli smo da je tu još jedna osoba s kojom si ti išao na prvi stupanj, ako se ne varam. O, da, da, i to je isto. Tu je još i Gaja Vidović. Ona je, znači, bila sa mnom u skupini te godine, 2004. godine, u Vodicama, i onda smo se dogovorili, eto, ajmo mi da ona završi govorničku, taj svoj četvrti stupanj, ja da malo još vidim i da mi pomogne oko studija, pa da jedan stupanj, ono, odemo zajedno na govorničku školu. Pa smo se dogovorili, eto, baš na Bjelolasicu. Aha, to te zapravo i potaklo da ideš na govorničku ove godine? Pa jednim dijelom, a drugim dijelom sam studij, mm-hmm. jer sam na fonetici, pa mi to još koristi malo da i vidim zbog smjera govorništva da li mi to uopće koristi. A vidiš li veliku razliku između ove govorničke, govorničke i one od prošle, mislim, tvoje govorničke? Aha, pa vidim to. Pa najviše u broju polaznika, mislim, kad sam onda bilo ih je valjda oko 300, a sad ih je nepunih 100. To je prva razlika, a druga je samo mjesto. I naravno, ljudi su mladi, ti su drugačiji nego onda kad sam bio nekako, kako da kažem, kao da su drugačiji, neozbiljniji malo i tak. Imaju slabije središnje misli nego mi kad smo bili, ali opet to nije samo, naravno, radi središnjih misli naći se tu, nego i malo se zafrkavati, upoznati, vidjeti druge, tak da kažem, to je relativno. Ali da je drugačije, svaka generacija drugačija, pa je sigurno i ovo drugačije. A bio si na javnom nastupu? Da, bio sam i na javnom nastupu, da, isto i na prvom stupnju kad sam bio. Pa javni nastup, središnja misao mi je bila da svećenici trebaju govorničko obrazovanje. Eto, malo je ona podjela na dva argumenta bila tako nestabilna, ali ipak dovoljna da se dođe na javni nastup. Evo, pa i za kraj, imaš li kakav savjet za polaznike govorničke škole? Pa, neka dođu na govorničku školu sa barem središnjom misli, pa će imati više vremena za zafrkanciju. Eto, hvala ti puno. Nema na čemu. Ove škole, osim u potrazi za središnjim mislima, bili smo i u potrazi za vodom. Ako ste još uvijek žedni, možda vam žeđ ugasi sljedeći prilog. Voda nije za piće, rečenica je koju ste zasigurno više puta čuli na ovoj školi, a posljednjih dana i vidjeli na ulaznim vratima paviljona. Glasine da se radi o marketinškom triku potaknule su nas da se raspitamo o čemu se zapravo radi. Ja mislim da je većina voda pitka, samo što ljudi pretjeruju i misle da je nepitka i govore to samo da bi zaradili na bocama koje su flaširane. Pa mislim da je to zato što ovaj dio izgorio, bar sam tako čula, pa imaju neki problema sa dovlačenjem vode. Dobro, hvala. Znači, primijetio si da je u paviljonima voda drugačije boje? Čudnog okusa isto. Aha, znači probao si vodu? Da, još sam živ. Pa ne pijem inače vodu, tako da eto, nisam kušao ni vodu na Bjelolasici. Ne piješ inače vodu? Ne, uopće. Dobro, a zašto? Pa okus vode mi se ne sviđa. Iako kažu da voda nema okus, meni ima i meni se voda ne sviđa. Dobro, zanimljivo, hvala. Što mislite o nepitkoj vodi na Bjelolasici? Mislim da je to nekakav marketinški trik da pokušavaju da prodamo što više, da prodaju što više svoje jane. Ja pijem već 3 dana tu vodu i još sam dobro. Jel vam voda imala neki drugačiji okus ili miris? Ili... Imala je i miris i okus kao i svaka druga obična voda, čak nije se vidio nikakav ni talog, tako da izgleda mi potpuno pitko. Dobro, hvala. Meni osobno ta voda nema apsolutno nikakav čudan okus i mogu je sasvim normalno piti. Znači, misliš da oni u stvari brinu za našu sigurnost, pa su zato rekli bez obzira što ne znaju jer je u stvari nepitka? Vjerujem, zašto ne? Ipak su tu da nam bude čim bolje. Dobro, hvala. A što mislite zašto su rekli da je nepitka? Pa zato što vrlo vjerojatno nije pitka. Nešto ima u sebi što očito meni stvara probavne smetnje, ozbiljne. I valjda to može se neko i otrovati. Jel znate možda zbog čega nije pitka? A ne bi znao, možda sustav ovaj tu nešto kad je izgorilo, nešto je, neke supstance su možda došle u zemlju i zagadile vodu, ne znam, kanalizaciju, može biti da je to zato, ne znam. Nekad je tu bila zgrada, sad više nema,
šta je uzrok, šta je posljedica, ja nemam stvarno pojma više šta ja pričam. Ali to je sve zbog ozbiljnih probavnih smetnji. U redu, hvala. Ja na te promidžbene smicalice nisam nasjela jer ja mislim da je in vino veritas. To je efektni završetak. Pa glavno da je u sobama pitka, da su mogli napraviti nešto u kuhinji, da imamo pitku vodu za vrijeme vručka i večera, slažem se da su mogli. Jel može jedno pitanje? Samo jedno, kratko. Samo jedno pitanje o vodi. Što se tiče pitke vode? Jednostavan je odgovor. Može jedno pitanje? Samo jedno pitanje o vodi. Previše vode. Čuli smo da voda na Bjelolasici nije pitka, pa jel nam možete pojasniti malo zašto je to tako? A gdje ste to čuli? U restoranu su nam tako rekli. Zašto je to tako? Pa dobro, to bi trebali pitati stručnjaka za ta vodocrpilišta. Znači sad to bi bio kolega kojeg sad trenutno nema, ali ako želite baš ispravnu informaciju, može vam dogovoriti neki sastančić pa ćete to provjeriti sutra. Po ispitivanju vjerovatno nekih uzoraka, neki segmenti nisu vjerovatno pozitivni, tako da... A voda u sobama je pitka ili nije? Voda u sobama je pitka. A što kažete na to, na glasine, da je to samo sve marketinški trik da bi prodali što više vode u bočicama? Pa nemam komentar na to. Dobro, hvala. Je li voda pitka ili ne, pitanje i dalje ostaje. A hoćete li vi piti vodu, ostaje na vama. Što to radiš? Gledam sljedeću TV emisiju. A kako to radiš? Naučila me jedna učenica. Jesi li čula za Betu Gataru na Govorničkoj? Nisam. Da postoji cura koja gata ovdje na Govorničkoj školi. Da postoji cura koja gata. Da, zapravo jesam. Čula sam da je gatala nekom jednom frendu iz moje grupe, ali ne znam šta je zgatala. Ne znam koliko je dobra, nisam upućena. Je li vjeruješ ti u to? Ne vjerujem u gatanje. Znači ne bi nju tražila da ti gata? Pa možda bi isporeći se da vidim kako to izgleda, ali ne vjerujem u to. Dobro, hvala. Nisam čuo sam priče jedinom. Vjeruješ li ti u to? Ne. Mislim, ja smatram da su to neke dvosmislene stvari, da ona reče nešto i nam može biti točno i ne mora. Zavisi kako mi psihički razmišljamo o tome. Pa li ti rekla nešto što je bilo netočno? Ne znam, ja sad se ne... Dobro, hvala. Bok Elizabeta, možeš nam reći nešto malo više o sebi, malo se predstaviti? Bok Marija, ja sam Elizabeta iz Dubrovnika. Četvrti sam razred ekonomske škole i treći stupanj na Govorničkoj školi. Osim govorničkih vještina čujem da imaš i neke druge, točnije da se baviš gatanjem. Pa možeš li nam reći nešto o tome i kako je uopće do toga došlo? Da, istina je, bavim se time. To je došlo sasvim slučajno i to mogu zahvaliti upravo govorničkoj školi. Na mom prvom stupnju jedna cura, moja prijateljica, koja više nije dolazila, me naučila gatati. Malo pomalo smo to kroz tih 7 dana izvježbale i u našim budućim susretima smo još razgovarale o tome, vježbale i eto. Danas sam stručnjak. Kakva su ti dosadašnja iskustva? Koliko često pogodiš? Žali ti se netko žali da mu nisi pogodila i slično? Pa dosta ljudi dođe sa dosta ljudi su skeptici. Dakle, dođu onako kao idem ja vidjeti što to ona zna pa ću vidjeti, ali jedno 95% slučajeva se iznenadi koliko je točno. Naravno, nisam nepogrešiva. Uvijek postoje ljudi dakle kojima mogu pogrešno izgatati upravo zbog toga što mi daju krive podatke. Netko će reći da mu je ta odabrana osoba svjetloputa ili tamnoputa, a netko sam ne zna odrediti je li netko svjetloput ili tamnoput. Tako da, zna mi se par njih žaliti, ali ne dira me to.
Kakva je situacija ovdje na Govorničkoj? Da li te često traže naši učenici da im gataš? Da li vjeruju uopće u to? Da li im pogađaš? Da li su zadovoljni s tvojim uslugama? Pa evo, mogu ti reći da je velika potražnja za tim uslugama na Govorničkoj. Većinom su to cure. I većinom su cure, dakle, bile imale su dosta zanimanja za to, no to se onda pročulo i među dečkima, tako da danas imam, da, široku klijentelu. A da li zarađuješ na tome? Pa ne planiram to nikad naplaćivati, to je moj dar koji ja volim podijeliti s drugima. U redu, hvala. Hvala tebi. Što je silogizam? A što entimem, zasigurno znamo svi. A što znači sljedeći pojmovi? Možeš li mi reći što je to škaričizam? No, škaričizam. Pa to je valjda po učenje govora po Škariću. Profesor Škarić. Hvala. A možeš li mi reći što je to tulmin? Ja nisam sigurna što je to stvarno. A valorizacija? Ne znam. A možeš li mi objasniti što bi to bio Hyde Park? Hyde Park? To je na Londonu. Hvala. Možeš li mi objasniti što je to škaričizam? Škaričizam? Mislim da mi je Darija to objasnila, to je nekakav duh ponašanja, nešto, uglavnom, skoro filozofsko mišljenje da bi svi trebali dijeliti svoje, da bi svi trebali biti povezani iako su različiti, baš zato što su različiti, i to je jedna od svrha ove govorničke škole Ivo Škarić. Odlično, hvala. A možeš li mi objasniti što bi to bio Hyde Park? Hyde Park? Park u kojem se netko skriva. U redu. A znaš li možda što je to tulmin? Ni to ne bih siguran. To nisam baš siguran. U redu, hvala. Možeš li mi objasniti što je to Hyde Park? Hyde Park, to je park. Sad nisam siguran da li u New Yorku ili u Londonu. London. Odlično, hvala. A što bi to bila valorizacija? Valorizacija bi bilo određivanje nekih vrijednosti, otprilike. Tako nešto, tako si ja mislim, ali nisam siguran. Što bi bio što? Tulmin. Tulmin. Tuljac. Hvala. Možeš li mi reći što je to škaričizam? Pa pokret koji se širi, znači, tu govorničkoj školi zbog Ive Škarića, znači cjelokupno širenje tog duha zajedništva. Hvala. A što bi to bio tulmin? Kako? Tulmin. Tulmin. Pa nešto, kako upravljati alatom. Hvala. Znaš li možda što je to Hyde Park? Park u Londonu. To je sve što znam. Pojam valorizacija? To je znači utvrđivanje nekih vrijednosti. Znači procjenjivanje vrijednosti nečeg, bilo čeg zapravo. Hvala. Možete li mi objasniti što je to valorizacija? Valorizacija, pa procjena. Hvala. A što je to tulmin? Tulmin je jedan stričak koji je izmislio tulminom od argumenta. Hvala. A možeš li mi objasniti što je to škaričizam? Pa to je duh govorničke škole, ajmo ga tako nazvati, taj neki govornički duh. Da se svi dobro slažemo, da nam je svima lijepo i da svi imamo govore. Hvala. A što je to Hyde Park? Hyde Park, pa to je kratka retorička vrsta, dakle, kada se neka osoba naglo istakne u skupini, dakle, i održi neki govor o nekom problemu koji ga muči. Hvala. Možeš li mi objasniti što je to Hyde Park? Ko? Hyde Park. Ne znam.
Možda nešto. Nešto što ima veze sa... Ja bih rekao parkingu. Možeš li mi objasniti što je to škaričizam? Škaričizam je oblik govora koji je koristio profesor Škarić. Hvala. Možeš li mi reći što je to tulmin? Ne mogu. Ja ne znam. Hvala. Možeš li mi reći što je to Hyde Park? High je kao visoki, a park kao visoki park. Dobro. A možeš li mi reći što je to valorizacija? Valorizacija, zanimljivo. Val, ori, za ciju, neko ko se zove cije. Znači, val koji ori za nekog ciju. Da. Hvala lijepa. Hvala vama. Do sad smo se uvjerili da neki od nas, osim govorničkih, imaju i druge vještine. Neke od njih pogledajte u sljedećem spotu. Ok, computer. When you were here before, couldn't look you in the eye. You're just like an angel, your skin makes me cry. You float like a feather in a beautiful world. I wish I was special, you're so fucking special. Don't care if it hurts, I wanna have control. I want a perfect body. And a matching soul. I want you to notice when I'm not here. You're so freaking special. Došli smo i do kraja naše male TV emisije. Sutra svima sretno na javnom nastupu. Vidimo se i sljedeće govorničke škole. Bog!